Lijep pozdrav cijenjeni gledatelji Laudato televizije. Nakon dva mjeseca karantene i ograničenja ponašanja, našu svakodnevicu polako vraćamo u normalu. Neka i ova emisija postane dio vaše svakodnevice. Gledate Epidemiju ljubavi. Koronavirus polako silazi s naslovnica novina i napušta naše ekrane. Mjeru ostanite doma zamijenila je ostanite odgovorni. No mjeru naše emisije nismo mijenjali. Na dvije minute duhovnih misli dodamo 4 minute književnosti i emisija je spremna za konzumiranje. Salezijanac Don Ivan Terze i glumac Trpimir Jurkić. Uživajte! Sredinom prošlog stoljeća u Portugalu je živjela jedna mističarka. Jedna posebna žena zove se Aleksandrina da Costa. Naime, ona je bila salezijanka, suradnica, ili nekako prevedeno vama koji ne poznajete salezijansku obitelj, pripadala je trećem redu jednoj laičkoj grani salezijanske obitelji koju je osnovao sveti Ivan Bosko. Što je posebno za ovu ženu? Evo, zbog svoje bolesti bila je prikovana za krevet i kroz 13, 14, 15 godina ona je živjela samo od Euharistije. Živjela je od samo svakodnevne pričesti koje je primala od svog duhovnika. Kroz cijelo vrijeme, ležeći u krevetu, prikazivala je za brojne grešnike, za sve one koji su bili potrebiti molitve. Svakog petka na svom tijelu proživila bi muku gospodina našega Isusa Krista. Evo, među nama žive sveci. Među nama su ljudi koji evo pate i prikazuju svoj bol, svoje križeve, za sve ljude koji su potrebiti molitve, za sve one koji su potrebiti susreta s Kristom. Stoga, ako mi sudjelujemo u tome, ako nosimo i znamo nositi svoje križeve, evo i mi sudjelujemo u pomoći svima onima kojima je naša pomoć i molitva potrebiti. Stoga, nemojmo gledati koliko su teški naši križevi, nemojmo gledati koliko su teške naše patnje, već što mi možemo sa svojim križevima i sa svojim patnjama napraviti za naše bližnje. Narednih tjedana ćemo čitati knjigu Bog u metrou iz 1973. godine francuskog književnika Gilberta Lemula. Pisac na humorističan način u obliku pjesme opisuje Božje putovanje metrom u Parizu. Putovanje je dugo 14 stanica i u njemu ćemo vidjeti kako Bog reagira na normalne i uobičajene događaje za vožnju metrom. A sada poslušajmo uvod iz knjige Bog u metrou radi boljeg razumijevanja radnje. Kad Bog saznade preko svojih specijalnih službi, pa i, valja priznati, vrlo specijalnih da se u istom tjednu dogodio u metrou jedan kvar, dvije nesreće, 3 neuspjela samoubojstva, 4 pokušaja ubojstva, 5 napada na javni moral, 6 otmica malodobnih, 7 tučnjava među emigrantima, 8 srčanih napadaja, 9 slomova živaca, 10 obećanja ženidbe, 12 obraćenja, 100 zahvaljivanja, 1000 psovki i kletvi te 1000 uzdaha od umora i malodušnosti. Pomisli da stanje počinje bivati ozbiljno, pa odluči skoknuti dolje da se i sam uvjeri u situaciju. Uzme note si i načrčka nekoliko riječi za Petra, svog vjernog svetog Petra, koji mu je učinio toliko usluga. Neka se nitko ne uznemirava. Odlazim na vikend. Za moje odsutnosti snađi se kako najbolje znaš. Kad Petar nađe poruku, Bog je već bio otišao. Inkognito kao i uvijek. Petar kimnu glavom i reče u sebi. Da, Bog doista ima katkada neobične ideje. I kad što je odsutan zbog čudnih razloga. Samo da mu se ništa ne dogodi, reče u sebi. Kad se ne bi vratio, bili bismo frigani. I tako mudrujući, pripremi se da još jednom osigura privremenu upravu. Kad sam sutradan ustao, bilo je oko 8 sati, još ne ni hoću jer smo vrlo kasno legli, vrata dnevnog boravka bila su otvorena, a gumeni madrac pažljivo složen. Bog je sigurno po svom običaju rano ustao da bi prošetao po bližnjoj šumi. Jako je volio tu šumu, s potocima, s 1000 ptica, sa stoljetnim stablima koja su se dizala visoko, vrlo visoko prema nebu.
Nisam se prevario. Pola sata kasnije zazvonio je na vratima. Bio je on nasmiješen kao uvijek i izgledao je u punoj formi. Poslije doručka Bog upita najmlađeg je li spreman za kuglanje. Bio je spreman, naravno. I tako su se njih dvojica spustila do susjednog terena da odmjere svoje snage. Bog je imao neizvježbanu ruku, zato je izgubio prvu partiju, ali je dobio drugu. Odlučnu je igru izgubio, jer je u pogledu malog partnera primijetio cakljenje žalosti i razočaranja. Učini dakle napor da bi elegantno bio potučen. Mali je bio oduševljen. Bog je to i htio. Bog toplo čestita pobjedniku i objasni mu da se tako od pobjede do pobjede malo po malo postaje čovjek. Bio je dobar pedagog, bio je sigurno izvrstan učitelj. Poslije ručka, kad su se djeca razišla, netko svojim kockama, netko svojim lutkama, i dok je moja žena kuhala kavu, koju je on jako volio, Bog mi ispriča sve što mu se dogodilo od kad se spustio prije dva dana na peron metroa. Bili smo u mojoj radnoj sobi. Kad je završio svoju priču, pogleda me i reče: "Naravno, pretpostavljam da si uključio magnetofon." "Istina je," rekoh. "Očito tebi se ništa ne može prikriti." "Zar je to po tvom mišljenju grijeh?" "Ne," reče Bog. "Ali za svoju pokoru stavi sve ovo na papir za moj arhiv." Obećao sam mu da će imati svoj izvještaj. "Stavite se na moje mjesto. Ako postoji itko kome se ne može uistinu ništa odbiti, onda je to Bog." Poslije kave, čiji je okus Bog kao vrsni poznavalac pohvalio, shvatio sam da želi ostati načas sam sa mojom suprugom. Zato sam se neupadljivo izgubio. Koliko sam ih oboje poznavao, sigurno su imali mnogo toga kazati jedno drugome. Ali neću vam reći što su razgovarali. I to zato što ne znam. Susret s Bogom uvijek je tajna. A tajna se ne stavlja na velika zvona. Tajna se proživljava u dubini srca kao ljubav. Čuva se u svojoj nutrini kao blago. Sunce je počinjalo zalaziti i podigao se neki suhi vjetrić, te su djeca navaljivala da Bog ostane s nama do sutra. No reče nam da mora otići. "Ali ti ćeš se vratiti?" upita Pascalu. "Obećavam," reče Bog. "Zakuni se." "Nikad se ne kunem," reče Bog, "ali držim svoja obećanja." "Tako je, oprosti." "Zaboravila sam," reče mu ona. Bog poljubi Pascalu i oprosti se od čitave obitelji. Ispratio sam ga na susjedni kolodvor. On uđe u vlak, u limenu harmoniku, kako se to kod nas kaže, i za 20 minuta bio je na kolodvoru Lyon. Kad sam se vratio kući, žena mi reče da je zaboravio svoj notes s adresama. "Zar to nije čudno," reče Pascalu, "svaki put kad dođe k nama nešto zaboravi." Stvarno je istina. Već je tako zaboravio jedan pulover, jedan pojas, lulu i nožić. Bog je očito bio vječiti rastresenjak. Sigurno je pjesnik.